danas vam je dvije godine na dužnosti predsjednika Republike, vrhovnog zapovjednika. Bilo je vrijeme za komemoraciju. Zašto za komemoraciju? Kako doživljavate? Nemojte samo s komemoracijom, jer sam bio na komemoraciji u krivom putu. Bili smo tamo. Da. Mislim, nije ni za slavu. Ja sebe ne vidim. Radim i živim onako kako sam govorio, ali kažem, sebe ne vidim, čujem se. A ono što govorim i kako nastupam, ne mora svakom odgovarati stilski, niti po pitanju takta, ali takt je za monarhije, a predsjednici nemaju vremena, premijer je još manje. I ako želiš nešto naglasiti, možda i promijeniti. Jako teško, onda moraš stvari govoriti. I to se neće svakom dopisati. To obećajem i u buduće. Razmišljam isto i vjerujem u iste stvari kao prije 20 godina, tako da ništa se to nije promijenilo. Što ste mogli bolje ove dvije godine? Što biste napravili drugačije? Koje sam greška? Ne vidim sebe. Ne vidim sebe. Grub sam u nekim situacijama i bit ću i dalje, prema ljudima koji se mi služuju. A to su uvijek nasilnici. Prema slabim ljudima nisam grub. Prema onima koji su u težoj poziciji. Većina građana prema istraživanju Dnevnika Nove TV misli da je s vama dobila ono što je očekivala, dobili ste neke nove birače. Jesi li vi ispunili sada očekivanje? Evo, mislim da sam odgovorio na pitanje. Nezgodna su ta pitanja, ne vidim se, ali govorim ono što sam uvijek govorio, dakle nisam se promijenio u temeljnim tenetima svoje vjere i djelovanja i poslanja. Je dobro to ako ne vidite sebe, je to pohvalno ili ne? Ne smiješ se previše gledati. Ja sam prestao čitati novine prije više od 10 godina, gledao televizijske i bilo koje druge programe u kojima se pojavljujem ja, vijesti i sve. A opet sam dovoljno informiran, taman. Ali zvuči kao da, kad kažete ne vidim sebe, onda zvuči kao da ne gledam sebe, dakle. Jel vam mogaš onda kona greške, savjetnici ili neko? Svaki dan, nemoguće su. Što kažemo, što znači? Svaki dan, doslovno svaki dan, dakle, savjetnike imate zbog toga. Ako će savjetnici biti vaši apologeti, onda se dovedite bracu i zeku, savjetnici. Moji savjetnici su ljudi od formata i znanja, uvijek su bili. Uvijek je bio neki kriterij, ne zato što ih volim, ili zato što oni vole mene. Ili zato što mi govori lijepe riječi. Naravno, uvijek vam ljudi s kojima radite kažu svi ti govore ono što želiš reći, upravo suprotno. Svi mi govore ono što oni misle. Na kraju ja moram donijeti odluku. Te odluke nemaju velike financijske učinke kao nekad kad sam bio premijer, ali imaju odjek, imaju zvučnost. Mogu naškoditi nekome, mogu naškoditi i državi. Ako se u nekom trenutku nešto pogrešno ili nekom krivom kaže, to je moguće. E sad, pitanje je, istinu ne možemo utjerati, posebno ne u kratkom roku, dakle, svatko viča svoje, a ja mislim da u toj vici je ipak nešto i